Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama. U nastavku donosimo sljedeće vijesti. Kako do novca iz europskih fondova u novom programskom razdoblju? U organizaciji Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije u Virovitici je održan informativno-edukativni događaj pod nazivom EU fondovi 2021. do 2027. nove prilike. SDP i HSPD zajedničkim snagama idu na izbore u Virovitičko-podravskoj županiji. Dosadašnja SDP-ova zamjenica slatinskog gradonačelnika traži potporu građana za gradonačelnički mandat. Podrška im je proteklog vikenda stigla i od SDP-ovih saborskih zastupnika. U protekla 24 sata od koronavirusa preminula 51 osoba, najviše u protekla 3 mjeseca. Zbog manje testiranja samo je 410 novozaraženih. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak sa svojim je suradnicima u Virovitici predstavila mogućnosti financiranja projekata sredstvima europskih fondova u novoj šestogodišnjoj financijskoj perspektivi koja će trajati do 2027. godine. Ovaj informativno-edukacijski događaj održan je kako bi svi bili na vrijeme spremni iskoristiti mogućnosti koje se otvaraju lokalnim i regionalnim jedinicama, komunalnim i drugim javnim poduzećima, agencijama i proračunskim korisnicima. Virovitica i Virovitičko-podravska županija navedeni su kao izvrsni primjeri u dosadašnjem povlačenju novca iz europskih fondova. Završen je višegodišnji financijski okvir koji je započeo 2014. godine, a trajao do 2020. u kojem je Republika Hrvatska po prvi puta mogla koristiti strukturne investicijske fondove Europske unije. Virovitičko-podravska županija iz njih je u tom razdoblju povukla 2 milijarde i 240 milijuna kuna. To su projekti koji su se ulagali i u razvoj gospodarstva, poljoprivrede, zdravstva, obrazovanja, turizma, projekti koji su bili u ruralnim područjima naše županije, projekti koji su realizirani u središtima, u gradovima naše županije i sigurno su svi ti projekti doprinijeli poboljšanju kvaliteta života ljudi na području Virovitičko-podravske županije. Pred nama novo izazovno programsko razdoblje, nove izdašne prilike u okviru 12,7 milijardi eura sredstava novog višegodišnjeg financijskog okvira. Novo razdoblje od 2021. do 2027. godine, čulo se na njegovu predstavljanju u Virovitici, donosi i nove prilike za razvoj na lokalnoj i regionalnoj razini, koji bi zbog kohezijske politike trebao biti ravnomjeran diljem zemalja članica Europske unije. Ja vjerujem da ćemo zajedno i sa lokalnom i regionalnom razinom i na tragu onih uspješnih priča i uspješnih projekata koji su realizirani u razdoblju 2014-2020. nastaviti jednako, a naravno još uspješnije koristiti i nova sredstva u razdoblju koje je pred nama. Sredstva Europske unije u proteklom razdoblju maksimalno je iskoristio i grad Virovitica s 800 milijuna kuna. Završeni su brojni projekti od kojih se izdvaja obnova dvorca Pejačević u središtu grada, a za novo financijsko razdoblje već je pripremljen projekt izgradnje brze ceste Bjelovar-Virovitica-Terezino polje. Virovitica je proglašena prvakom Hrvatske u povlačenju EU sredstava, gdje smo pretekli daleko veće gradove koji imaju daleko veću fiskalnu moć, a to je samo zato što smo se na vrijeme ekipirali. Ja moram vas ovdje podsjetiti da je naša razvojna agencija prva kao ustanova osnovana u Republici Hrvatskoj, VTA, jer su se tada se predviđalo, zakon nije dopuštao da se imaju ustanove, nego su trebali biti pod ovoga tvrtke. A pripremljeni su i projekti koji će dodatno doprinijeti razvoju Virovitičko-podravske županije. To su projekti sušionice povrća, centar za pametnu poljoprivredu, geotermalni potencijal i naravno i ostali projekti koji se tiču obrazovanja, koje pripremamo nove osnovne škole na području naše županije. Sve su to projekti koje mi pripremamo za buduće financiranje, neovisno da li će oni biti kroz nacionalni plan oporavka ili kroz novu financijsku perspektivu. Mogu reći da je to nama manje bitno, ali bitno da je da te projekte u budućnosti isfinanciramo kroz EU sredstva i dijelom Virovitičko-podravske županije.
Mi ćemo pokušati novim danima prezentirati koje su to prilike zapravo iskorištene, koji su projekti realizirani, kao što je i ovaj dvorac i svi projekti koji su i župani i gradonačelnik rekli, ali koji su to zapravo nas izazovi nas s nama se susretali posljednjih 4 godine što se tiče provedba, kako bi i naše korisnike sve zajedno pripremili da ove nove prilike što bezbolnije iskoristimo. Uz predstavljanje Nacionalnog plana oporavka kohezijske politike 2021. do 2027. Europskog socijalnog fonda, mogućnosti financiranja projekata za pomorstvo i ribarstvo te dosadašnje iskustva u provedbi projekata i naučene lekcije, održana je i prigodna panel rasprava na kojoj se razgovaralo o konkretnim mogućnostima financiranja različitih projekata s naglaskom na mogućnosti za grad Viroviticu i Virovitičko-podravsku županiju. A ministrica Tramišak sudjelovala je danas i u Čađavici na svečanosti otvorenja dječjeg vrtića Lipa. Izgrađen je u sklopu programa ruralnog razvoja, a cijela investicija uz obnovu sportskog i dječjeg igrališta stajala je 7,5 milijuna kuna. Vrtić je s radom počeo početkom ovoga mjeseca i pohađa ga 47 djece, petero manje od ukupnog kapaciteta. Upravo projekti dječjeg vrtića omogućit će mladim obiteljima da ostaju u ruralnim krajevima, mladim obiteljima da mogu razvijati svoje poslove, raditi na radnim mjestima i da imaju adekvatnu skrb za i odgoj i obrazovanje za njihovu djecu. Meni je izuzetna čast što smo došli do te faze da se i vrtić svečano otvori, mada je on krenio sa radom još 1. travnja, da nam je vrtić popunjen skoro sa maksimum koliko je predviđen, da ćemo uskoro vjerojatno imati potrebu i za više mjesta nego što je on kapaciteta i što je to jedan od projekata do sad i što se tiče samih financija najviše realiziran u općini Čađavica. Evo, stalno nešto novo odrađujemo i radimo i stvaramo i pokušavamo stvoriti bolje uvjete za naše najmlađe i kako bi pomogli da se i mladi zadržavaju na našim krajevima, da ne odlaze nigdje. Više o ovome vrtiću i njegovoj važnosti za sve stanovnike Čađavice i okolnih naselja donosimo sutra u Dnevniku. Početak je tjedna, pa je opet manje zaraženih koronavirusom, ne zato što se pandemija stišala, nego zato jer se vikendom manje testira. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je od 3417 testiranih utvrđeno 410 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrla je 51 osoba. To je najveći broj preminulih u jednom danu u posljednja 3 mjeseca. Od 2315 osoba na bolničkom liječenju, njih 259 je na respiratoru. Povećava se broj hospitaliziranih COVID pacijenata i u općoj bolnici Virovitica. Trenutno se ondje liječi 31 osoba, a još su 3 osobe iz Virovitičko-podravske županije u respiracijskom centru Osječkog KBC-a. Od 62 testirane osobe, u posljednja 24 sata na tome području koronavirus je detektiran samo kod jedne žene iz Slatine. Županijska organizacija SDP-a Virovitičko-podravske županije i Hrvatska stranka pravne države potpisali su koalicijski sporazum o zajedničkom izlasku na predstojeće lokalne izbore. Njima, ali još uvijek aktualnoj slatinskoj dogradonačelnici koja je u utrci za gradonačelnicu Sanji Mrzljak-Jovanić, potporu su dale saborske zastupnice SDP-a Sabina Glasovac i Martina Grman-Kizivat. Slični predizborni programi SDP-a i HSPD-a rezultirali su potpisivanjem koalicijskog sporazuma o zajedničkom izlasku na lokalne izbore na županijskoj razini. Cilj je ističu smijeniti aktualnu vlast u Virovitičko-podravskoj županiji i započeti s promjenama. Hrvatska stranka pravne države prihvaća i onaj dio iz našeg programa, mi iz njihovog. Našli smo se tu u nekakvom zajedničkom nastupu da pokušamo nekakvu sinergiju, barem na tom polju, napraviti na županijskoj razini i nastojati naravno promijeniti ovo u županiji što je, a nije dobro. Problemi komunalne infrastrukture, problemi transparentnosti, trošenja novca, problemi zelenih politika koje su apsolutno neiskorištene, termalnih voda,
nerješavanja pitanja odlagališta i potpune sanacije u centru grada, dakle 500 metara od samog središta grada. To su stvari koje se trebaju urgentno rješavati. Smatraju da se novac iz europskih fondova, umjesto u izgradnju novih škola ili obnovu dvoraca, treba ulagati u industriju, proizvodnju i nova radna mjesta. Potporu koaliciji i trenutnim kandidatima dala je i SDP-ova saborska zastupnica Sabina Glasovac. Ja se nadam da će zaista na ovim izborima moji kolege Dražen i Mate zajedno sa svojim timom i s programima osigurati razvoj Virovitice, Virovitičko-podravske županije, prije svega oslobođenje od ove jedne atmosfere učmale, onako gdje potpuno vlada beznađa. Ono što je bitno je da SDP kao snažna lista sa svojim kandidatom za gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika, jednako kao i na županijskoj razini, poluči što je moguće bolji rezultat i dovede do promjene. A promjene u svojoj političkoj karijeri želi vidjeti i Sanja Mrzljak-Jovanić. Još uvijek aktualna slatinska dogradonačelnica krenula je u utrku za slatinsku gradonačelnicu. Bazirali smo se nekako na područja u koje smatramo da fokus treba biti, kao što sam već navela, na gospodarstvu, na demografskim mjerama, na brizi za ljude, odnosno podizanju kvalitete života. Uostalom, i tu se neminovno, dakle, pojavljuje pitanje upravljanja gradom, odnosno jedne modernizacije, transparentnosti svakako, u kojoj svaki građanin ima uvid u ono što se troši, na koji način se troši, na koji način se raspodjeljuju sredstva, zašto baš tako. Svi mi znamo da je ona trenutačno dogradonačelnica, da možda nije imala nekakve mogućnosti koje je htjela ostvariti u ovom gradu, ali s obzirom na kandidata, ona je jedina žena. I to je njena prednost, jer žena kad nešto hoće, ona to i napravi. A kao svoju buduću zamjenicu želi vidjeti Kseniju Plantak, upravo nekadašnju slatinsku gradonačelnicu s kojom u izbornu utrku kreće sa sloganom Moja slika Slatina. Najmasovnije kulturno događanje u Hrvatskoj vezano za čitanje, Noć knjige, događalo se u petak diljem cijele zemlje. Tema ovogodišnjeg jubilarnog 10. izdanja te manifestacije bila je Ljekovita moć knjige. I Gradska knjižnica i čitaonica Virovitica uz mnoštvo zabavnih i edukativnih akcija obilježila je taj dan. Za ljubitelje čitanja ovoga vikenda u Gradskoj knjižnici i čitaonici prava poslastica. Već od jutra petak je bio ispunjen akcijama vezanim uz Noć knjige. Dijelili smo otpisane knjige iz našega fonda, beletristiku. Opraštali smo za kasninu, što je ispostavilo se jako popularno bilo. Osim toga, kolegica sa dječjeg odjela Mirjana Kotromanović je imala jednu sjajnu virtualnu radionicu sa učenicima iz osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić. Na osnovu programa već višegodišnjog knjige Koje sele da druge uvesele. Među ostalim je i zavičajna autorica Vlasta Golub predstavila svoj treći roman Pauline mačke, a budući da je moto ovogodišnje Noći knjige Ljekovita moć knjige, uradak mladog autora, psihologa Sandra Kraljevića, naslova Kako preživjeti u suvremenoj džungli, odlično se uklopio kao točka na i ovog ispunjenog knjižničkog dana. Nudi se 8 različitih tema, odnosno 8, ja sam ih tako nazvao, različitih pošlosti modernog svijeta. Svi se mi danas suočavamo sa visokom razinom stresa, panike, neizvjesnosti, neugodnim emocijama, ovisnosti o društvenim mrežama, kulturi prekovremenog rada. Svi imamo neke teške ljude s kojima komuniciramo i surađujemo u našoj svakodnevici i zapravo potrebna su nam znanja, potrebni su nam alati iz područja primijenjene znanstvene psihologije kako bi nam našu svakodnevicu olakšali. I doista se čini da po lijekove ne treba ići u ljekarnu, već u knjižnicu. Jer lijek za mnoge probleme koje nas muče možda je baš na jednoj od stranica ovog praktičnog priručnika. Koliko god se možda činilo da rješenja nema u nekoj određenoj situaciji, ako malo zaranimo ispod površine i ako malo bolje pogledamo, ok, ajmo vidjeti na čime ja konkretno imam utjecaj, da li su stvari zaista toliko crne, da li možda mogu danas napraviti nešto drugačije nego što sam napravio jučer, jer znate ono kako se kaže, radi svaki dan istu stvar, imat ćeš svaki dan isti. A vrijeme u kojem živimo je doista vrijeme kada je puno više pitanja nego odgovora. Knjiga je zapravo objavljena prije nego što je počela epidemija, ne? Objavljena je u veljači, upravo prije lockdowna.
I pokazalo se prošle godine, dakle u potpunom dakle, zatvaranju knjižara, dakle bilo je u tim posebnim okolnostima, bila je najprodavanija knjiga objavljena u beletri. Dakle, pokazalo se da čitatelji baš su prepoznali te savjete u toj knjizi i da su im se pokazali korisni. Onima koji vole knjigu nije potrebno naglašavati koliko je čitanje važno. Svaka pročitana stranica mijenja nas nabolje i proširuje naše vidike. Jedino u knjigama stoji ono pravo istinsko dobro znanje koje zaista može pomoći čovjeku unaprijediti svoj život, unaprijediti svoje poslovanje i zaista povećati kvalitetu svog života dugoročno. Sva događanja u Noći knjige mogla su se pratiti uživo na Facebook stranici Gradske knjižnice i čitaonice Virovitica, a za sudjelovanje na radionicama i promocijama tražilo se mjesto više. Pogledajmo još i vremensku prognozu. U unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu tijekom sutrašnjeg dana prevladavat će oblačno s povremenom kišom. U Dalmaciji promjenjivo sa sunčanim razdobljima, a tek mjestimice može pasti malo kiše ili poneki pljusak. Puhat će umjereni istočni i sjeveroistočni vjetar, na sjevernom Jadranu bura, a u Dalmaciji umjereno i jako jugo. Najniža temperatura zraka kretat će se od 4 do 9, na Jadranu od 10 do 15, a najviša dnevna od 9 do 12, na Jadranu uglavnom između 14 i 19 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti nepovoljne. Meteoropati se mogu žaliti na umor, slabije raspoloženje, poteškoće s koncentracijom i glavobolju, te bolove na mjestima ranijih ozljeda. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane nepovoljnim vremenskim utjecajem. Vrijeme slično današnjemu bit će i u naredna tri dana. Još u srijedu očekuje se umjereno i pretežno oblačno, mjestimice s kišom ili pljuskovima, češće na Jadranu i u gorju. Puhat će umjereno jugo, na sjevernom dijelu bura. Potom djelomice, u petak i pretežno sunčano, a uz promjenjivu na oblaku moguće je mjestimice malo kiše ili lokalni pljuskovi. Zapuhat će jugozapadnjak i jugo. Postupno će biti toplije, osobito na kopnu. To je sve što smo pripremili za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, i do sutra. Lijep pozdrav!